Ljubljeni moj brat, šaljem ti ove naše gusle da se sjetiš svoga kraja, svoje like, našeg djetinjstva i onog starog stolca na kome nam je majka sjedila i govorila nam narodne pjesme. Pusto nam je bez tebe. Voli te jedina tvoja sestra. Gospodine Tesla, što je to? To je kao neki bendžo. Ne, to su gusle. Naš stari narodni instrument. Uz njih se pjevaju junačke pjesme, a pjevaju ih samouki pjesnici, pjevači. A o čemu pjevaju? O junaštvima, o sebi. Požalili što ste napustili svoju domovinu. Majka, da joj Bog da oči sokolove i bijela krila labudova, da odleti do Kosova ravna i da vidi 9 Jugovića i 10 starog Jug Bogdana. Hoćeš li pogledati? Ne. Što je to?